I pozdrav ljudi, u današnjem klipu pričamo o tome, to jest pokazujem vam kako da obrišete vaš Instagram nalog. Dakle, prije svega me zapratite na YouTube-u, to jest bacite subscribe, a zatim otiđite i zapratite me na Instagramu, dr. Dunja Crta Vučko. Imate u opisu kanala gdje da uđete. Znači, uđemo u nalog, idemo ovdje na ove tri crtice, idemo po dešavanju. Kad uđemo tu, idemo ovdje pomoć ili help. I ovdje je centar za pomoć. Dakle, onda idemo upravljanje nalogom, druga stavka. I idemo isto druga stavka, brisanje naloga. Zatim piše kako da izbrišem nalog. Ovdje idete, kao što piše, idete na stranicu delete your account. Kad uđemo tu, evo, piše izbrišite ovaj nalog i sad navedete zbog čega želite da zbog čega želite da obrišete. Ja ću reći, imam drugi nalog i sad ovdje trebamo, znači, da unesemo lozinku, znači unijeću lozinku i kao što vidite trajno izbriše moj nalog. Želite li da izbrišete? Naravno, ok. I evo ga, to je to, vaš nalog je uklonjen, žao nam je što nas napuštate. Hvala vam na gledanju klipa i pretplatite se naravno na kanal, bit će još jako novih i zanimljivih klipova, pozdrav!